dobar vam dan. Prije 9 dana mi smo ova dva sindikata uvjetno najavili ovu današnju presicu i moram odmah reći da sam ja nekako bio uvjerenja da neće biti za njom potrebe, da ćemo mi dobiti poziv za početak pregovora i na taj način da ćemo izbjeći sve druge scenarije. Pokazalo se da zapravo sam promašio u procjeni i mi smo danas ovdje pred vama iz dva razloga. S jedne strane da kažemo što će ova dva sindikata poduzeti u ovoj situaciji kada prosvjetna vlast ignorira naš zahtjev za početkom pregovora, a s druge strane osvrnut ćemo se i na ovu uredbu o kriterijima ocjenjivanja, nešto što se, kao što znamo, pojavilo prije 2-3 dana i najaktualnije upravo u ovom trenutku, pa nekako vjerojatno bi bilo vaših pitanja i da mi to nismo dodali dnevnom redu ove naše konferencije za medije. Pa krenimo redom. Kao prvo, dakle, sad više nema nikakve dvojbe. Ja vam to mogu reći da će tijekom današnjeg dana otići najava onima koji su za to nadležni i ova dva sindikata će krajem tjedna, točnije u petak, organizirati prosvjed upozorenja ispred našeg ministarstva, jer želimo na taj način poslati vrlo jasnu poruku da mi nećemo prihvatiti njihovo daljnje ignoriranje. I kao što smo prije 9 dana imali vrlo jasnu poruku da nećemo stati na pozivu, tako i sada im vrlo jasno kažemo nećemo stati na prosvjedu upozorenja. Nadamo se da će nas ozbiljno shvatiti na Sveticama i da će zapravo učiniti ono što im je dužnost. Jer pregovaranje nije njihova dobra volja. Kako reče naš ministar, pa u čemu je problem? Možda on stvarno ne vidi problem, ali mi u ova dva sindikata problem itekako vidimo. Naime, punih 15 mjeseci mi u osnovnom i srednjem školstvu, a vrlo sličan period je i s našim kolegama u znanosti visokom, zapravo moramo objašnjavati svojim članovima zašto nakon što je proveden postupak utvrđivanja reprezentativnosti, zašto nakon što su pregovori pokrenuti, zašto se u jednom trenutku s njima stalo? Zašto nas stišću naši članovi, a onda naravno i mi moramo stiskati drugu stranu koja zajedno s nama sudjeluje u pregovorima? Pa naprosto zbog toga što je kolektivni ugovor jedini dokument kroz koji mi možemo postojeća nematerijalna i materijalna prava unaprijediti i nova prava ugovoriti. Znači, mi nemamo drugog dokumenta, mi nemamo drugog mjesta nego kroz te pregovore na neki način poboljšati položaj onih koje mi predstavljamo i koji to od nas zahtijevaju. Govorio sam već više puta, pa ću ponoviti, da bez novih kolektivnih ugovora mi ne možemo riješiti goruća pitanja, kao što je recimo proširivanje popisa škola sa otežanim uvjetima rada. Mi ne možemo dati odgovor, pozitivan odgovor, svima onima koji od nas očekuju da ćemo proširiti broj korisnika bonusa u osnovnim i srednjim školama. Dok nema novog kolektivnog ugovora, 3x7 ograničenje koje je sramotno i po broju, a još više po visini naknade za rad s učenicima koji se školuju po prilagođenom programu je nemoguće poboljšati. To su neka postojeća prava.
A naravno, mi želimo i neka prava nova uvesti. Vidimo da su nacionalni ispiti više nisu sporadični u školama. Oni su postali zapravo praksa. Problem dežurstava na državnoj maturi i poslova vezanih uz državnu maturu, problem star 15 godina, čeka na rješavanje. Tu je naravno rad s učenicima iz depriviranih skupina. Nisu to više samo Romi, nego mi danas imamo sve više učenika koji dolaze u naše škole bez poznavanja hrvatskog jezika i gdje učitelji i nastavnici čine velike dodatne napore da bi se oni mogli integrirati, da bi oni mogli na neki način pohađati školu u koju su upisani. Naravno, pomoćnici u nastavi, stalno naglašavam u svim zadnjim istupima taj problem, jedna brojna skupina radnika čiji status nije do kraja riješen pravilnikom o pomoćnicima u nastavi, nego nastavak rješavanja njihovih problema očekujemo kroz granske kolektivne ugovore.